Poštovana glavna državna odvjetnice, na ovoj zajedničkoj sjednici Odbora za pravosuđe ste rekli da je glavno državno odvjetništvo u veljači 2020. zaprimilo izvješće o ovom slučaju, a da ste vi 26. svibnja 2020. preuzeli svoju dužnost. 1. lipnja 2021. je osnovan Ured europskog javnog tužitelja. Bez obzira na ovo vaše opravdanje, vi ste kao glavna državna odvjetnica morala biti upoznata sa svim predmetima, bez obzira što ste svoju dužnost preuzeli nakon što je došlo to izvješće. Ali ja imam jednu informaciju nakon koje ćete vi ovdje, ako vam je stalo do DORH-a i hrvatskog pravosuđa, morati podnijeti ostavku. Dakle, u srpnju 2021. ste primili izvješće USKOK-a novo o ovom predmetu i bili ste informirani. Dakle, kako to komentirate? Izvolite odgovor. Ja sam prije svega rekla da ću o utvrđenom činjeničnom stanju obavijestiti ovaj Sabor i tada ću donijeti svoju odluku. Što se tiče srpnja, i to znam, u srpnju je ponovljeno isto izvješće koje je dostavljeno u veljači. I odluke koje je donosio USKOK donešene su u veljači. Izvješće iz srpnja ja vidjela nisam. To se može vidjeti uvidom u spis. Kolega Grmoja, što sad, jel hoćete povredu poslovnika ili neću? Neću vam oduzeti jer imate tek jednu. Možete, jednu. Samo pazite. Ali završite onda na vrijeme. Dakle, povrijeđen je članak 238. Ja se nadam da ovo cjelokupna hrvatska javnost gleda. Glavna državna odvjetnica je priznala da je u srpnju 2021. na njen stol došlo izvješće USKOK-a, a ona tvrdi da ga nije vidjela. Dakle, ona je bila upoznata s tim da USKOK ništa nije napravio, odnosno da USKOK je napravio, ali da ništa nije u konačnici poduzeo i da je cijeli slučaj odradio Ured europskog javnog tužitelja. Vi nakon ovoga možete samo dati ostavku, nema smisla da dalje raspravljamo ovo.